Želite li sa svojim djetetom uživati u zajedničkoj igri neovisno o uzrastu, donosimo vam inspiraciju za izradu dječje kuglane. U zajedničkoj igri neće uživati samo mališani, već cijela obitelj. Izradit ćemo je od gotove drvene ploče 50 x 200 cm, a bočne stranice koje će sprečavati bježanje kugle izrezat ćemo iz ploče 120 x 25 cm, koju ćemo ispiliti po pola. Okrugli štapovi poslužit će nam za izradu čunjeva. Bočne strane kuglane su ispiljene, njih ćemo montirati uz samu stazu i to nešto duže od staze, kako nakon bacanja kugle bi imali prostor u kojem će se kugla zaustaviti te ne bi skupljali po dvorištu. Dvadesetak centimetara odmaka bit će dovoljno za kugle. Stranice pričvrstite. Na kraju dodajte pregradu i staza je gotova. Preostaje nam još samo izraditi čunjeve. Za jednostavniju varijantu mogu vam poslužiti i prazne plastične boce koje ćete obojiti, no mi smo se odlučili za izradu drvenih. Nakon pripreme staze krećemo u izradu čunjeva. Njih ćemo izraditi iz ove šipke FI 50 koje ćemo izrezati na dva dijela i spojiti sa međušipkom. Dva valjka različitih visina spojit ćemo drvenom šipkom, tako što ćemo u obje izbušiti rupe, ispuniti ih ljepilom za drvo i zatim umetnuti šipku. Kako bi pozicije čunjeva uvijek bile na istom mjestu, izradite šablonu na papiru i te točke prenesite na stazu. Za potpuni dojam, stazu i čunjeve obojite u vesele dječje boje. Kad se sve osuši, možete početi s igrom. Uživajte!